Jelisaveta Seka Sablić jedna je od posljednjih velikih jugoslavenskih glumica, ima 80 godina. Glumila je u tisuće filmova i odigrala tisuće sjajnih uloga. Ona je jugoslavenska glumačka legenda. Ja, kao što znate, nemam nikakvih emotivnih problema sa Jugoslavijom. U njoj sam živio pola svog života i gledao te sjajne filmove i slušao rock bendove iz Beograda, išao na njihove koncerte i jednako kao što sam išao na koncerte zagrebačkih bendova iz jednostavnog razloga što je bilo tako. E, vidite, Seka Sablić danas je u Srbiji dala intervju, ima to neko vrijeme, ali malo sam se zanio ovim Petrinjama i tako dalje, pa nisam to stigao iskomentirati, gdje reče da je Srbija zemlja apsolutne medijske kontrole Ace Vučića i da ona smatra da je otadžbina ili ti domovina po hrvatski tamo gdje ti je dobro, a ne tamo gdje jedeš sarmu. I napadoše je nekakvi smrdonogi Srben, da njih tisuće počeli uvrijeđat, da su oni jako veliki Srbi i domoljubi, a da ona nije. Pa je tolika afera bila da je Dragan Bjelogrlić, za kojeg znate tko je, jeli, stao iza nje, pa čak i zamislite Aca Vučića. Zašto? Zato što Aca Vučić zna da je ona legenda jugoslavenskog, srpskog filma, evropskog filma, pa ju je pokušao zaštititi bez obzira što je ona pljunula po njemu, jer zna da je ona veličina, da su smrdonogi Srbende tek kurtoni koje se potroši i baci u smeće. E, što je zapravo htjela reći Seka Sablić, a što sam rekao i ja davno? Što znači voljeti Hrvatsku? Ja sam čovjek koji je prije 15 godina rušio sve rekorde gledanosti na TV Novoj, koje nikad više nije niko nadmašio, nikad ni nije bilo tako gledane emisije. I onda, kad su mi ukinuli emisiju, kad sam trebao dobiti ponude svih mogućih televizija, završio sam na cesti. 15 godina nigdje ne radim, ova država 30%. Ljudi oko mene, zvijezde radijske, na televizijama, u tiskanim medijima, završili na ulici, uspjeli su ih uvjeriti da oni ne vrijede ništa, ljudi se propili, prodrogirali, završili u ludnicama jer nisu mogli podnijeti situaciju da su 20 godina bili zvijezde, a onda nitko i ništa. Kome sad mi trebamo biti zahvalni? Franji Tuđmanu. Pa on je zbrinuo svu svoju dječurliju i unučad, postali bankari, postali vlasnici i poduzetnici, dok sam ja jeo govna. Čemu mi pričamo? Gdje je zapravo ta domovina? Pa je, ima tu jedna gospođa starija, ona radi domaća jela, grah, sarme, ovo ono. Pa da je tu otvorim vrata i kažem, baš nemam što jesti, bil vi meni dali, pa dala bi mi sarme 4 da se najedam. Nije poanta u tome. Poanta je u tome da imaš državu u kojoj imaš plaću, egzistenciju, gdje uplaćuješ u državni proračun. Ja ne moram trčati u Petrinju jer nemam savjest prema Petrinji jer nisam kriv što je tamo bio potres. Ali mogu platiti svojim porezom i prirezom da se Petrinja obnovi. To vam je domovina, to vam je država. Kome je Hrvatska država? Pa onom ko je lažni invalid i branitelj, onom ko se osevapio, ko je postao general i milijarder, a prije toga je bio monter centralnog grijanja, šofer i nitko i ništa. Da je komunizam takav, bi imao sreću da dobije nekakav društveni stan i da radi u Đuri Đakoviću, da šarafa u nekom pogonu. I takvi su postali najvažniji ljudi, političari, generali, svemoćnici i poduzetnici koji posluju sa državom i oni će raspravljati o tome jesam li ja hrvatski domoljub, koji sam ovdje bio i 90. i 91. i 41. moji i 45. moji. Mi nikad nigdje nismo bježali jer mi smo Hrvati iz Hrvatske. Jednako tako i Seka Sablić. Pa ona je 80 godina svog života provela u Beogradu i ko je taj smrdljo koji će reći da ona nije domoljub, već je on? Šta je pridonjeo taj smrdljo, kakvu školu taj smrdljo ima i što je on dao toj Srbiji kao što i ovi naši, šta su dali Hrvatskoj? Šta su oni dali nama? Pa moraš mi nešto dati da bi ja se osjećao poželjnim u vlastitoj zemlji, a ne da se osjećam kao stranac, da se osjećam kao netko nepoželjan, da se osjećam kao netko ko nužno mora sjesti na bus, vlak, avion, brod i otići odavde. Jer ne želim više gledati šljami ološ koji se obogatio i koji upravlja svima nama, deseterorazredni, bezvrijedni i prljavi.
Pa nema što nisu ukrali, evo sad kaže, srušila se cijela Petrinja i cijeli tamo kraj, jer su oni krali. Pa do kad? Pa se nađe Polarfan i Čačić, u 2 sata se može vidjeti ko je krao. Pa što nisi kao ministar 2 puta, ti u 2 sata to riješio. Svi kradu, svi lažu, svi su prljavi, a mi jedemo govna i nema nam druge nego otići negdje drugdje, jer je gotovo s tim, jer je dosta poniženja, jer ja više 15 godina ovdje ne želim biti statist. Da, meni je otadžbina, meni je domovina tamo gdje mi je dobro, a ne tamo gdje će mi neko milosrđem dati običnu sarmu.